Taekwondo je borilački sport u kojem si ti u stvari sam svoj protivnik i bitno je da pobjediš sebe. Oskar Kovačić izazov je prihvatio 2022. kad je na svjetskom juniorskom prvenstvu sam sebe iznenadio broncom. To je odmah bio neki šok, veselje. Jednostavno sam se zacrtao da moram napraviti još više. Pa je 2024. na svjetsko prvenstvo u Južnoj Koreji svjesno otišao po zlato i donio ga u Karlovac, kao prvo ikad juniorsko muško zlato za hrvatski taekwondo. Sate provedene u klubu Prana na svakodnevnim treninzima teško je prebrojati, zato kad krenu borbe, Oskar i njegov trener Luka Vlašić više ne razgovaraju. Bio je dovoljan samo njegov pogled da bi izvukao pobjedu. On je ne samo moj trener, vjerujem u njega isto onoliko koliko vjerujem u sebe. Oskaru, odnedavno i seniorskom prvaku Hrvatske, jednako su vrijedne male i velike borbe, pobjede, ali i porazi. Nakon nekakvog poraza uvijek je dolazio neki veći uspjeh i on je na taj način sazrijevao. Od 4. godine života, kad su ga usmjerili prema taekwondou, velika podrška Oskaru dolazi i od obitelji. Bilo je trenutaka kad možda nije bilo nekih rezultata. Jedini razlog mog nastavljanja treniranja sa sportom bila moja mama, jer je znala da imam puno za dati. U to je siguran i trener Luka. On može odraditi 2 olimpijska ciklusa do 32. do Brisbanea, tad može biti u najboljoj formi života. Motivacija za napredak je i županijsko javno priznanje. Moram se zahvaliti Karlovačkoj županiji, bez čije pomoći postizanje mojih i prošlih i budućih rezultata bi bilo puno izazovnije.